Ubi ga, baba rekao, ubi ga. Kick his ass. Ubi nas i oba dvoje. Ko te neće da sluša? Ubi, eno je tam. I meni? Babu? Ubi, Bato, ne sluša. Bato? Reci mu, pij mlijeko. Pij mlijeko, reci. I ti, reci, pij mlijeko, oba dvoje. I babo. Au! A šta si to našlikala? Da ljubi, babo.